Veliki pozdrav, dragi ljudi. Ja sam Dijana Novak-Krešić i po struci sam arhitektica koja se umjesto kućama bavi podržavanjem ljudi i organizacija u osmišljavanju i provođenju njihovih novih projekata. Ovo pored mene, ova osoba u ružičastoj haljini je Lila, moja meta asistentica, koju ste vjerojatno već puno puta vidjeli u različitim crtežima i sad je napokon dobila ime. Vi ste svi dobro došli u moj podcast Sve dobre stvari, koji je do sada imao 11 zvučnih epizoda i sada je upravo dobio na video dimenziji i ostaćemo ovako sa slikom i zvukom zajedno. Ovo je znači 12. epizoda koja ovaj puta ide uživo na LinkedInu i neće biti editirana naknadno, stoga vas molim da sve nesavršenosti mi unaprijed oprostite. Danas ću govoriti o temi 3 osnovne razlike između dizajnerskog i običnog razmišljanja. Znači, obično razmišljanje bi zapravo bilo onaj klasični, standardni, svakodnevni način razmišljanja kako svi, pa čak i sami dizajneri, automatski razmišljaju o svim svakodnevnim stvarima. Dizajnersko razmišljanje ili design thinking je metodologija koja nas kroz 5 koraka vodi u rješavanju kompleksnih problema. Kompleksni problemi su oni problemi u kojima imamo jako puno nepoznanica i među njima je posve sigurno onaj koji ću uzeti za primjer recimo u ovoj epizodi. Zamislimo da ste osoba puna ideja i da imate neku novu poslovnu ideju koju želite ponuditi tržištu. Evo, jeste li zamislili? Vjerojatno jeste. Ok, idemo sad sa ovim primjerom kroz te 3 glavne razlike, pa ćete onda vidjeti kako će nam se priča razvijati sa običnim mindsetom, a kako sa dizajnerskim mindsetom. Evo, prva razlika je mjesto gdje počinje naš proces razmišljanja. Kada razmišljamo običnim načinom, znači standardnim svakodnevnim načinom razmišljanja, uvijek polazimo od nas. Polazimo od toga što mi znamo napraviti, resursa koje imamo, vještine koje najviše volimo kod sebe i one koje bismo baš htjeli pokazati. I ako je ideja koju želimo realizirati nešto što jako volimo i u čemu smo stručni, posve sigurno ćemo vrlo lako smisliti što bismo točno trebali napraviti i kako je realizirati. I onda se zatvorimo u naš mali poslovni laboratorij i napravimo svoj proizvod, uslugu. U dizajnerskom mindsetu, odnosno u svijetu design thinkinga, prvo što ćemo napraviti kad dobijemo ideju, znači kad imamo one sve svoje resurse, sklonosti, ljubav, znanje i vještine, izaći ćemo među ljude kojima imamo namjeru s tim svojom idejom riješiti problem i vidjeti što njih zapravo muči i kako oni funkcioniraju po tom pitanju. Ući ćemo znači u njihove cipele, stavit ćemo se u njihovu poziciju i pokušati sagledati problem koji rješavamo, znači iz te njihove pozicije, kako bismo stekli dodatne uvide o tome što naši budući klijenti u stvarnosti zapravo misle i kako oni doživljavaju cijelu tu priču. Evo tu i Lila kaže i empatija. Empatija je zapravo taj važan element, važna polazična točka za razmišljanje u dizajnerskom mindsetu. Empatiji ćemo sigurno kasnije posvetiti još dodatno vremena u nekoj posebnoj emisiji, jer to je jedna baš ona važna tema. A mi idemo na drugu razliku. Druga razlika, onako najjasnija, najčistija razlika, kako radimo brainstorming, odnosno kako stvaramo ideje i varijante, moguće varijante za buduće rješavanje problema, znači za to kako će taj naš proizvod ili usluga izgledati. Kad razmišljamo obično, znači onako svakodnevno, mi zapravo vrlo često niti ne brainstormamo, nego razmislimo o 2-3 varijante rješenja, znači imamo mali broj ideja i sa onom koja nam je najdraža, sa njom idemo u realizaciju.
A ako i napravimo brainstorming, to vrlo često zna biti prilično naporan i bučan sastanak u kojem se glasni dio ekipe nadvikuje, a introvertni dio ekipe šuti. A sa tog sastanka najčešće izađemo sa idejom osobe koja je ili najbolji govornik ili recimo sa šefovom idejom. U dizajnerskom načinu razmišljanja, znači to je ovo, ponovo će to Lila pokazati sigurno, u dizajnerskom mindsetu postoji zapravo puno načina i puno dokazanih vježbi i strukturiranih načina kako možemo napraviti dobru ideaciju, odnosno brainstorming. A razlog zašto bismo to uopće tako radili je taj što dokazano inventivni ljudi i inovativni, zapravo ljudi koji su u svom životu napravili puno inovacija, potvrđuju da je potrebno izmisliti barem 100 različitih ideja da bismo došli do jedne koja je drugačija i bolja od nekih prosječnih ili već viđenih. I k tome još postoje načini, postoje pravila putem kojih ideacija i brainstorming mogu biti strukturirani i odrađeni tako da se izbjegne nadglasavanje i da se izbjegnu ovi kaotični sastanci. I o tome će isto biti riječi kasnije. I evo kako nam je to bila Lila pokazala, sad će ona to ponovo. U dizajnerskom mindsetu, znači iz brainstorminga izlazimo zapravo sa najboljom mogućom idejom za rješavanje problema. I treća razlika, baš prilična i očita jasna razlika je da li na kraju te prvo pokazivanja naše nove ideje svijetu, da li kad predstavimo to, da li to zovemo da radimo test ili si recimo zbrajamo greške. Kada razmišljamo običnim načinom razmišljanja, zamislimo sad da smo osmislili to naše rješenje, lansirali smo ga u svijet i ispadne da se svijetu neki dijelovi našeg rješenja sviđaju, neke dijelove našeg rješenja voli, a neki im baš ne funkcioniraju najbolje. U običnom načinu gledanja na stvari mi ćemo se možda osjećati da smo pogriješili, da nismo uspjeli, da smo napravili nešto krivo i ovisno zapravo o tome koliki je taj krivi dio, može nam se dogoditi da čak podvijemo rep, zbrojimo samo gubitke i da odustanemo od našeg poduhvata. Znači kad razmišljamo obično svakodnevno, onda si vrlo lako možemo staviti na sebe taj teret greške i zapravo ne napraviti neki sljedeći korak dalje u razvoju. U dizajnerskom mindsetu ćemo se potruditi zapravo tu svoju ideju od početka i što brže i sa što manjim ulogom staviti pred našu publiku i testirati je. Kad nešto testiramo, to znači da prihvaćamo mogućnost da ishod će biti možda jako dobar, možda manje dobar, ali i da smo spremni raditi na poboljšanju onoga što i nije možda baš ispalo savršeno. A kako nam je zapravo u dizajnerskom razmišljanju namjera našu ideju brzinom munje staviti na test. Znači naši ulozi će biti minimalni, potrebni da ta ideja ima formu točno onako kako smo zamislili, ali nećemo napraviti onaj konačni veliki proizvod. Tako da će nam ostati zapravo dovoljno resursa, znači nećemo potrošiti sve resurse u prvom naletu, da u sljedećim fazama doradimo rješenje da bi ono u potpunosti odgovaralo našoj publici. Dizajnerski mindset, odnosno design thinking, zbog toga eliminira mogućnost skupih i velikih grešaka i zbog toga je bolji za rješavanje pitanja u kojima su naši ulozi veliki. I evo nas na kraju ove kratke današnje epizode. Kao što rekoh, snimljena je live na LinkedInu i vjerojatno nije savršena, ali neće biti naknadno editirana. Evo, sve što ste čuli i vidjeli potpisujem sama, uključivo ovu djevojčicu ovdje. I nadam se da ćete Lilu i mene potpratiti na nekoj od sljedećih epizoda svih dobrih stvari. Ako imate slučajno pitanja ili komentara, slobodno ih napišite u
komentare dole ili mi pošaljite poruku ili kako god mi se javite i hvala vam puno što ste nas gledali. Doviđenja.